Dragi građani, u subotu 20.11. imali smo povijesni prosvjed građana na trgu Bana Jelačića u Zagrebu. Bilo je to najveće okupljanje političke prirode u modernoj hrvatskoj povijesti kojim je vlastima jasno poručeno stop teroru, covid potvrdama. Bio je to prosvjed koji je rekao da slobodi, da dobroj znanosti, da zdravom razumu, rekao je ne cenzuri, ne segregaciji, diskriminaciji, ne isključivanju drugih mišljenja u znanosti i medicini i konačno ne gaženju temeljnih ljudskih prava i ustavnih prava. Građani se nisu tamo okupili samo zbog potvrda, oni su se okupili i zbog desetljeća, korupcije, siromaštva, nepravde, bezakonja i svega onoga što svakodnevno svjedočimo kao stanovnici Hrvatske. Napravili smo povijesni rezultat, ali sada trebamo otići korak dalje, trebamo završiti posao i ostvariti pobjedu. Da bi se promjene ostvarile, treba proći kroz 5 koraka. Prvi korak, a to su nezadovoljni pojedinci, smo već ostvarili. Drugi korak, a to su grupe koje formiraju nezadovoljni pojedinci, a kao što ste vidjeli na prosvjedu smo imali više različitih grupa iz cijelog društvenog, političkog, građanskog, ekonomskog spektra. Prva 2 koraka smo odradili, sada ide korak 3, a to je formiranje pokreta. To je ključna faza koju ako dobro odradimo, rezultati će doći vrlo brzo i ciljevi će biti postignuti. Preskočimo sada korake 4 i 5 i idemo odmah na finale. Kako se može izaći iz ovog nereda i kako se može ostvariti promjena? Postoje 4 scenarija. Prvi scenarij je indijski scenarij koji predviđa da ćemo svi mi građanskim neposluhom, bojkotom svih onih koji rade u korist vlasti jednostavno dovesti do kolapsa, moralnog poraza i besmisla postojeći sustav vlasti koji će se tada urušiti sam u sebe i kapitulirati. Ovaj scenarij je jako brz, ali samo ako sudjeluje barem 20% članova kolektiva, odnosno društva. Drugi scenarij je talijanski scenarij koji predviđa da ćemo daljnjom integracijom u politički pokret doći do faze gdje ćemo na izborima osvojiti vlast i donijeti sve zakone i uredbe koje treba donijeti. Taj scenarij je dugotrajniji, on je i teži, jer sustav protiv kojeg se borimo ima poprilične resurse na raspolaganju. Treći scenarij je rumunjski scenarij koji predviđa da će građani nezadovoljni lošim stanjem u zemlji preuzeti stvar u svoje ruke, srušiti diktaturu i ostvariti političke i društvene promjene. Četvrti scenarij je scenarij paralelnog sustava, odnosno organizacije paralelnog ili alternativnog života u svim aspektima, za sve koji ne žele živjeti po lošim zakonima i pokoravati se korumpiranoj vlasti. Na koji od ova 4 načina će se ostvariti promjene ovog časa nije još jasno. Međutim, to je samo pitanje vremena ako se slijede koraci koje sam naveo. Što dakle treba napraviti? Trebamo u ovoj fazi prelaska iz grupa u pokret organizirati ljude, slobodne liječnike, slobodne pravnike, slobodne znanstvenike, slobodne novinare, slobodne aktiviste, slobodne sindikate i sl. I onda, kada ustrojimo 10 ili 20 organizacija, potrebno je stvoriti zajedničku platformu na kojoj će se one koordinirati i protokole po kojima će funkcionirati. Dakle, kako bismo ostvarili uspjeh i političke promjene, bez obzira koji od ova 4 scenarija se na kraju ostvari, moramo se organizirati, integrirati, međusobno što više razgovarati, jer tako se razbijaju predrasude, tako se uklanja strah. Treba što više definirati što prije. I ono što je najvažnije, ne smijemo se dijeliti. Sustav uvijek igra na podjele, bile to ustaše i partizani, sjever, jug, lijevo ili desno, ili bilo kakve druge podjele. Od podjela oni žive. Sada žele građane dijeliti na cijepljene i necijepljene, one s potvrdom i one bez potvrde. Nemojte igrati tu igru, jer dok se bavimo jedni drugima, ne stignemo se baviti njima i oni to dobro znaju. Mi moramo napraviti suprotno. Mi se moramo ujediniti, imati ujedinjenu i složnu Hrvatsku koja jasno kaže želimo promjene. A kad te promjene ostvarimo, onda se možemo vratiti u normalan život ili bolje normalno i dijeliti po koliko god osnova želimo. Idemo prvo riješiti esencijalna pitanja. Ujedinjeno, promišljeno i odlučno. Hvala.